Prije nego krenemo na klip, zamolio bih vas da se pretplatite na kanal i da stisnete zvonce pored opcije subscribe, kako bi vam dolazile obavijesti kada izbacim novi video. Hvala! Na veoma lak, jeftin način uljepšajte svoju baštu tako što ćete napraviti ovaj interesantan i unikatni držač za cvijeće. Pogledajte video u nastavku. With the